Poštovani gledaoci Neon televizije, ovo je prva epizoda zapisa sa sela. Ovo iza mene su Jajić, selo koje je 10 kilometara udaljeno od centra Kalesije. Je mala mjesna zajednica, mlada mjesna zajednica. Mi smo u ranijem periodu bili u sastavu mjesne zajednice Zolje, znači u predratnom periodu. Nama je bilo ono naj... Na radilištu kaže što ćeš ovdje, što nisi bio u Jugoslaviji, i znači Tito je bio glavni, onda nam Titu suju i vrijeđaju, i eto, to je to bilo. Glavnom, zato vam kažem, ko nije bio i ne zna kako smo mi prolazili, ali hvala Bogu, opet smo sve pretrpili. Mada Međane viču pekmeza, ali ja bih rekao da i Jajićani plaho ne izostaju. Evo, možemo otići gore, vjerojatno, pa malo nešto snimiti uživo. I zaista ima puno voća, jer mjesna zajednica Jajići ili kao džemat su veliki džemat. Pokrivaju veliku teritoriju, ima dosta tog voća. Onda što je dobro, mladi svijet je preuzeo od starih Kalemljenja. Pa nije rijetko za desi, malte ne dijete, tek za momčio, pogledaš u proljeće, zgrabio torbicu, trake i neke Kaleme, odokaj Kaleme. Gore putem u Majević prema Lovačkoj kući.